Pozdrav. Moje ime je Ivan Kunac, a ovo je video lekcija iz nastavnog predmeta fizika namijenjena za učenike 8. razreda osnovne škole. U ovoj video lekciji objasniti ćemo granjanje električne struje u paralelnom spoju. Pa krenimo. Za početak se prisjetimo nekih osnovnih pojmova. Vi odgovore na iduća pitanja zapišite u bilježnicu te ih usporedite s odgovorima koje ćemo dati u nastavku. Pa se upitajmo, što je električna struja? Električna struja je usmjereno gibanje naboja. Što su nositelji električne struje u metalima, a što u elektrolitima i plinovima? U metalima električnu struju čini usmjereno gibanje slobodnih elektrona. U elektrolitima usmjereno gibanje pozitivnih i negativnih iona. Nositelji električne struje u plinovima su ioni, a ako je plin ioniziran, i elektroni. Električna struja je količnik naboja i vremena za koje taj naboj proteče kroz poprečni presjek vodiča, odnosno I je jednako Q kroz T. Električna struja biti će veća što u određenom vremenu kroz presjek vodiča prođe više čestica ukupnog naboja. Mjerna jedinica za električnu struju je amper, a znak za mjernu jedinicu je veliko slovo A. Postavimo si još nekoliko pitanja za ponavljanje. Koja je uloga električne struje u električnom strujnom krugu? O čemu ovisi koliko će električna struja, tj. Elektroni, prenijeti električne energije električnim strujnim krugom? Što je električni napon? Odgovore na ova pitanja zapišite si u svoje bilježnice, te ih usporedite s odgovorima koje ćemo dati u nastavku. Rad koji obavi izvor na naboju koji prolazi električnim strujnim krugom jednak je količini električne energije pretvorene u druge oblike energije u trošilu, te električni napon možemo izraziti i kao količnik rada i naboja. O naponu ovisi koliko će električne energije naboj prenijeti od izvora do trošila, kao i to koliko će se električne energije u trošilu pretvoriti u druge izvore energije. Veći napon izvora znači da će naboj od tog izvora primiti više električne energije koju će prenijeti električnim strujnim krugom. Dakle, električni napon izvora jednak je energiji koju jedinični naboj iz izvora prenosi strujnim krugom. Mjerna jedinica za električni napon je volt, a znak za mjernu jedinicu je veliko slovo V. U električni strujni krug možemo spojiti i više trošila na različite načine. Upitajmo se, kako se dvije žaruljice mogu spojiti u električni strujni krug? Kada su žaruljice spojene u nizu jedna za drugom, kažemo da su u serijskom spoju. Spoj u kojemu je svaka žaruljica spojena na krajeve, to jest polove istog izvora električne energije, je razgranati, odnosno paralelni spoj žaruljica. Dakle, u paralelnom spoju žaruljice su spojene izravno jedna na drugu. To je složen električni strujni krug, jer se sastoji od dvaju električnih strujnih krugova, odnosno grana. Grane su spojene putem čvorova. Paralelni električni strujni krug možemo slikovito usporediti s vlakićem na zavalama. U vlakiću svaka se osoba spaja rukama prislonjenim preko ramena prethodne osobe sve do prve osobe koja je u stvari naš izvor. Pogledajmo pokusom što se dogodi u serijskom i paralelnom spoju ukoliko odvrnemo jednu od žaruljica. Za početak pogledajmo serijski spoj. Ukoliko odvrnemo jednu od žaruljica unutar serijskog spoja, možemo vidjeti da i druga žaruljica prestane svijetliti. To je zbog toga što je sada strujni krug otvoren, te struja više ne teče. U paralelnom spoju, ukoliko odvrnemo jednu od žaruljica, možemo primijetiti da druga žaruljica ostaje svijetliti. To je zbog toga što u paralelnom spoju grane su nezavisne. Dakle, struja i dalje teče kroz prvu žaruljicu. U vašim domovima imate mnogo električnih uređaja.
kao što su na primjer električni štednjak, mikrovalna pečnica, hladnjak, toster itd. Upitajmo se, što je potrebno da bi električni uređaj radili? Naravno, odgovor je električna struja. Kako su spojeni električni uređaj? Je li to serijski ili paralelno? Povucimo paralelu s našim primjerom. Što se dogodilo kada smo jednu žaruljicu odvili u strujnom krugu s dvije žaruljice koje su spojene serijski? Druga žaruljica je prestala raditi. Događa li se to i u našem kućanstvu? Događa li se to da kada odspojimo električni štednjak, da naša mikrovalna pečnica prestaje s radom? Pa ne. Dakle, naši uređaji nisu spojeni serijski. Naši uređaji su spojeni paralelno. Promotrimo jedan paralelni strujni krug s dvije žaruljice i postavimo si pitanja. Kolika je električna struja I na paralelno spojenim trošilima? Koliki je električni napon U na paralelno spojenim trošilima? Svoje razmišljanja zapišite u bilježnice i usporedite ih s odgovorima u nastavku ove video lekcije. Krenimo od mjerenja električnog napona. Zasigurno ste se već nekoliko puta pitali koliki je električni napon baterije ili možda koliki je električni napon akumulatora u automobilu. Možda su se neki od vas zapitali koliki je električni napon gradske mreže. Odgovore na ova pitanja dati ćemo u nastavku videa. Da bismo odgovorili na pitanja, prvo moramo definirati uređaj kojim mjerimo električni napon. Mjerni instrument kojim mjerimo električni napon nazivamo voltmetar. Znak za voltmetar, možete vidjeti u kutu ove slike, je V unutar kruga. Osim ovog voltmetra, voltmetar možete vidjeti i u ovom obliku. Iduće što se moramo zapitati je kako se voltmetar spaja u električni strujni krug s trošilima. Spaja li se on serijski ili paralelno? Voltmetar se u električni strujni krug spaja paralelno s izvorom napona ili s trošilom. Što moramo pripaziti pri spajanju voltmetra? Voltmetar ima crveni i crni ili ponekad plavi priključak. Crveni se priključak spaja na pozitivni pol izvora, a crni ili plavi na negativni pol izvora. Također moramo odabrati takav voltmetar koji svojim mjernim područjem odgovara naponu koji mjerimo. Kada bismo voltmetrom mjerili napon baterije iz prošlog primjera, vidjeli bismo da njezin napon je negdje između 4 i 4,5 volta, ovisno o tome je li baterija istrošena ili nije. Električni napon akumulatora bio bi 12 volti, a električni napon gradske mreže 220 volti. Istražimo električne napone u električnom strujnom krugu paralelno spojenih žaruljica. U električnom strujnom krugu nalaze se dvije paralelno spojene žaruljice, baterija i 3 voltmetra. Što pretpostavljate? Koliki će biti električni napon koje pokazuju voltmetri V, V1 i V2? Hoće li voltmetri pokazivati jednake ili različite napone? Bitno je naglasiti da su žaruljice jednake. Napišite u bilježnicu svoje pretpostavke i usporedite ih s odgovorima danim u nastavku ove video lekcije. Upitajmo se, čime mjerimo električnu struju koja prolazi kroz neko trošilo? Električnu struju koja prolazi kroz neko trošilo mjerimo ampermetrom. On može doći u raznim oblicima. Znak za ampermetar u električnom strujnom krugu je A unutar kruga. Kako se ampermetar spaja u električni strujni krug s trošilima? Ampermetar se spaja pored trošila serijski. Zašto? Sva struja koja prolazi kroz trošilo mora proći kroz ampermetar. Zato ampermetar uključujemo u seriju s trošilom kako bi sva struja koju treba mjeriti prolazila njime. Pogledajmo spoj ampermetra ispred i iza žaruljice u jednostavnom električnom strujnom krugu. I upitajmo se. Kakve će električne struje pokazivati ampermetri?
je li električna struja prije ulaska u žaruljicu jednaka električnoj struji koja izlazi iz nje? Hoće li ampermetri pokazivati veću, manju ili jednaku električnu struju ispred i iza žaruljice? Zapišite u bilježnicu svoje pretpostavke. Neki od vas su pretpostavili da će oba ampermetra pokazivati različitu struju s obrazloženjem da se u žarulji električna struja potroši, to jest da je električna struja prije ulaska u žarulju veća nego nakon izlaska iz žarulje. Neki od vas su točno pretpostavili da će oba ampermetra pokazivati jednaku električnu struju. Dakle, električna struja ispred trošila jednaka električnoj struji iza trošila. Ako se ne troši električna struja, što se onda troši u električnom strujnom krugu? Električna struja se u električnom strujnom krugu ne smanjuje prolaskom kroz trošila. U trošilima se električna energija koju električnim strujnim krugom prenosi električna struja pretvara u neki drugi oblik energije. Dokažimo to primjerom. U električnom strujnom krugu je spojen ampermetar ispred žaruljice. Kao što vidimo, žaruljica svijetli te električna struja prolazi. Ampermetar mjeri struju od 0,14 ampera. Nakon toga ćemo spojiti sličan strujni krug, no sada ćemo ampermetar staviti iza žaruljice. Ukoliko pomnije pogledamo ampermetar, možemo vidjeti da ampermetar opet mjeri 0,14 ampera. Nakon toga spojimo dva ampermetra u taj strujni krug, jedan ispred, jedan iza žaruljice. Ono što možemo primijetiti da oba ampermetra mjere istu struju, u ovom slučaju 0,12 ampera. Time smo dokazali da se električna struja ne troši prolaskom kroz žaruljicu. Istražimo kolika je električna struja u paralelnom spoju trošila. U električnom strujnom krugu nalaze se dvije paralelno spojene žaruljice, baterija i 3 ampermetra. Što pretpostavljate? Kolika će biti električne struje koje pokazuju ampermetri A, A1 i A2? Hoće li ampermetri pokazivati jednake ili različite električne struje? Bitno je napomenuti da su žaruljice jednake, odnosno da imaju jednaku snagu. Napišite u bilježnicu svoje pretpostavke. Istražimo pokusa. Za početak spojimo žaruljice na ampermetar. Te žaruljice spojimo u paralelni spoj. Naravno, pri tome moramo paziti da polovi ampermetra se pravilno spoje na polove baterije. Nakon što smo priključili sve, upalimo sklopku te pogledajmo koliko mjeri koji mjerni uređaj. Izmjerili smo električnu struju uglavnom vodu i u granama. Izmjerena električna struja na mjestu ampermetar A, odnosno uglavnom vodu, je 0,5 ampera. Izmjerena električna struja na mjestima A1 i A2, odnosno u granama, je 0,25 ampera. Što možete zaključiti o električnoj struji u ovom razgranatom električnom strujnom krugu na temelju rezultata ovih mjerenja? Zaključak zapišite u bilježnicu i usporedite ga s onim danim u nastavku. Električna struja koju mjeri ampermetar A razdijelila se u dvije grane. Jedna je grana ona u kojoj je spojen ampermetar A1, a druga je grana ona u kojoj je spojen ampermetar A2. Ono što možemo vidjeti da vrijedi da je struja u glavnom vodu jednaka zbroju struja u granama. U obje grane spojene su jednake žaruljice, odnosno žaruljice jednakih snaga, i stoga je električna struja jednaka u obje grane. No što ukoliko imamo dvije žaruljice koje su različitih snaga? Kolike će tada biti električne struje u dvijema granama? Provjerimo pokusom. Imamo dvije žaruljice, jedna snage 3,5 W i druga snage 0,6 W. U grani A se nalazi žaruljica od 3,5 W, a u grani B žaruljica od 0,6 W. Nakon što smo spojili ampermetre prije i nakon grananja, ono što možemo vidjeti da je struja u glavnom vodu 0,26 ampera, struja u grani A
0,2 ampera, te struja u grani B 0,06 ampera. Ono što možemo zaključiti je da i dalje vrijedi da je zbroj struja u grani A i grani B jednak struji u glavnom vodu. Pokušajmo zajedno riješiti jedan primjer. Kao što vidimo na skici, imamo dvije žaruljice koje su spojene u paralelu, te u grani 1 imamo ampermetar 1, u grani 2 ampermetar 2, te na glavnom vodu je ampermetar A. U električnom strujnom krugu ampermetri očitavaju ampermetar 1 0,1 amper i ampermetar 2 0,2 ampera. Pitanje glasi, koju će električnu struju pokazati ampermetar A u glavnom vodu? Jesu li žaruljice jednake snage? Zašto? Svoje odgovore zapišite u bilježnice i usporedite ih s odgovorima koje ćemo dati u nastavku. Riješimo naš primjer. Ali uvijek zadatak valja prvo postaviti. Ono što znamo da kroz granu 1 teče struja 0,1 ampera, a kroz granu 2 struja 0,2 ampera. Pitanje je glasilo kolika struja teče kroz glavni vod. Ono što znamo da struja kroz glavni vod se razdvoji na granu 1 i na granu 2, odnosno ukoliko zbrojim struje u grani 1 i grani 2, moram dobiti struju unutar glavnog voda, što bi značilo da je struja unutar glavnog voda 0,3 ampera. Drugo pitanje glasilo, jesu li žaruljice jednake snage? Odgovor je da nisu. Ono što možemo vidjeti da se struja nije podijelila jednako po granama, odnosno više struje je otišlo u granu 2, što znači da je žaruljica 2 veće snage nego žaruljica u grani 1. Samostalno istražite koji učinak električne struje upotrebljava ampermetar za rad, što je multimetar i kako se on spaja u električni strujni krug. Na kraju sumirajmo. U paralelnom spoju trošila, električni napon na pojedinom trošilu jednak je naponu na izvoru. Električna struja u glavnom vodu jednaka je zbroju električnih struja u pojedinim granama. Kako biste ponovili, riješite kviz sljedeći ovu poveznicu ili ovaj QR kod. Toliko za ovaj puta. Pozdravljam.